Pozdrav svima, moje ime je Katica Topčić i u današnjem tutorijalu ću vam pokazati kako napraviti retro punđice i pletenice koje vežete u čvorove. Kosu podijelite u 4 sekcije. Započnite vezati čvorove kose kako biste dobili vizualno izgled pletenice. Od prednje strane, znači od vrha obrve prema kruni glave. Krenite na stražnjem dijelu. Isti postupak, vežite čvorove. Bogato nanesite anti-gravity kako bi med koji se nalazi u proizvodu fiksirao sitne dlačice i uspostavio kontrolu nad oblikovanjem retro punčice. I na kraju nanesite bedroom lak kako bismo eliminirali sitne dlačice. Pretplatite se na Fashion HR TV kanal i u komentarima ostavite nam što biste željeli sljedeće gledati u našem tutorijalu.